Paralina i koliko planirate ako postoje neki planovi za iduću godinu, koliko to što mora sami godine? Znači ovako, idemo sa rebalansom proračuna gdje ćemo osigurati, budući da pokrećemo, kažem, javnu nabavu do ljeta, ona ne može završiti prije kraja godine, ali idemo sad zato sa rebalansom proračuna u 7. mjesecu koji ćemo osigurati sredstva za prvu fazu ove godine za izgradnju paromlina i u isto vrijeme programiramo ITU fond iz kojeg planiramo povući pola novca za ovu kapitalnu investiciju od pola milijarde kuna. Znači oko pola milijarde kuna je trenutno procijenjena vrijednost, vjerojatno sad sa povećanjem cijena će biti nešto više jer su povećale se cijene građevinskih radova u cijelom Zagrebu, otprilike oko pola iz ITU fonda, pola iz gradskog proračuna. Još bih evo kratko rekao, za ovu sjednicu skupštine koju imamo u četvrtak očekujemo, ono što je isto bitno za sve ovo je odluka o izmjeni GUP-a, pokreće se procedura izmjene GUP-a, generalnog urbanističkog plana grada Zagreba i Sesveta. Nažalost, po zakonskom okviru će ta procedura trajati 2 godine jer je nažalost tako zakonski okvir. Međutim, napravili smo sve prethodne suglasnosti kako bi uopće mogli pokrenuti proceduru, što je isto tako trebalo vremena. Isto tako ćemo se baviti i dalje refinanciranjem holdinga. Vidjeli ste u petak da je objavljeno izvješće Zagrebačkog holdinga grupe za 2022. godinu i da je prvi puta od 2019. godine Zagrebački holding završio u plusu.